Iako su predstavljeni prvi podaci popisa stanovništva, ima građana koji se žale kako njih nitko nije došao popisati. Pojeftinjuje dio naknade za odvoz otpada u Jakovlju. U gospodarsku zonu u Luki najavljen dolazak novih ulagača. Načelnica Marija Gorica odgovorila na upite i prozivke vezane za asfaltiranje bregovite ulice. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. Veći broj građana nam se požalio kako su objavljeni prvi podaci popisa stanovništva, a ostale članove domaćinstva, susjede ili ostale stanare u zgradi nitko nije nikada došao popisati. Poslali smo upit vezano uz nepopisane građane Državnom zavodu za statistiku, a kakav smo odgovor dobili pogledajte u narednim minutama. Prema objavljenim prvim rezultatima popisa stanovništva u Hrvatskoj, ukupni broj stanovnika iznosio je 3.888.529 osoba, što znači da nas je od 2011. godine gotovo 400.000 manje. I dok mnogi razlog ovog poražavajućeg rezultata traže u migracijama, negativnom prirastu, lošoj demografskoj politici ili politici općenito, ima i dio građana koji kažu kako tome sigurno pridonosi to da ih nitko nije došao popisati. Mala kućica, 21 kat, točnije 4 stana po katu, i nekako su nas zaobišli. I onda se nisam, počeo sam na Facebooku pisati jer vidim da je ono vrijeme curilo, a niko ne kuca na vrata, niko ne pušta porukicu, mi bili, nije vas bilo itd. Ja osobno znam nekakvih 50 ljudi, ako ne više koji znam, da sigurno nisu popisani. A javlja se tu i dosta još njih koji kažu uopće da cijeli ulazi u zgradama zapravo nisu bili popisani. Ima zgrada po 11-12 stanova u koje nitko nije došao. Je, popisivač je bio u mojoj ulici, javio se, međutim imam pesa koji je bio pušten. Pa je rekao da bude svratio malo kasnije da još ima za popisivati, međutim to se nije dogodilo. Kako su slične tvrdnje građana nastavile pristizati, poslali smo upit Državnome zavodu za statistiku vezano na tu temu, uz zamolbu za osiguravanje sugovornika. Sugovornika nismo dobili, no odgovor putem e-maila jesmo. Popis stanovništva, kućanstava i stanova u Republici Hrvatskoj 2021. godine najopsežnije je i najsloženije statističko istraživanje koje se prvi put provodilo digitalnim putem te organizacijskom i tehničkom smislu bilo iznimno zahtjevno. Na organizaciju i provedbu popisa 2021. utjecala je pandemija bolesti COVID-19, no iznimnim trudom popisivača i ostalih sudionika popisa, njih gotovo 9500, koji su predano radili u posebno teškim epidemiološkim uvjetima, popis 2021. godine uspješno je završen. Na kraju ostaje za istaknuti da je za izradu popisa stanovništva bilo angažirano 9500 osoba, te je na njega ukupno potrošeno oko 170 milijuna kuna. Općinsko vijeće općine Jakovlje na posljednjoj sjednici donijelo niz odluka vezanih uz odvoz i razdvajanje otpada. Pojeftinjuje fiksni dio naknade za odvoz otpada, a odlučeno je i koje skupine će imati od općine sufinanciran odvoz. Općinsko vijeće u Jakovlju odlučilo je za 10 kuna smanjiti fiksnu cijenu odvoza otpada. Općina se pobrinula i da stanovnicima pruži sve mogućnosti za pravilno odvajanje otpada, što će onima koji to i rade dodatno smanjiti račune. Imamo 6 zelenih otoka na području općine Jakovlje, reciklažno dvorište koje od 1. siječnja radi i ponedjeljkom, znači 3 dana u tjednu. Preko fonda smo evo osigurali sredstva i kupili kante za reciklabilni otpad od 360 litara u koje naši mještani mogu znači staviti papir i plastiku, ambalažno staklo i manje količine metala. Kompostere smo nabavljali u 2 navrata, sada smo osigurali novčana sredstva i nabavili 200 kompostera po 700 litara. Znači, to su sve mogućnosti koje su dane našim mještanima da pravilno odvajaju otpad i kad bi se pravilno odvajao otpad, znači onaj miješani komunalni otpad bi se mogao svesti na možda jednu kantu mjesečno. Na vijeću je odlučeno da će sufinancirani odvoz otpada imati korisnici Centra za socijalnu skrb, staračka i samačka kućanstva. Znači, staračka
staračka stanovništva, to je gdje su svi u kući preko 65 godina i nemaju po članu više od 1500 kuna primanja, a samačka stanovništva također preko 65 godina starosti i nemaju primanja više od 2000 kuna. Oni obveznici koji su korisnici Centra za socijalnu skrb dobivaju minimalnu naknadu. Mi smo se za njih odlučili kao i do sada da im taj odvoz otpada sufinanciramo u 100%-nom iznosu. Dodajmo i da općina nastavlja financirati poštarinu svima onima koji komunalnu i grobnu naknadu plaćaju u poštanskom uredu Jakovlje. Općina Luka postaje sve poželjnije mjesto za život. Pored nove škole koja je već izgrađena, u njihovu gospodarsku zonu dolaze novi ulagači, u planu je izgradnja stambenih zgrada, prometna povezanost je odlična, a popis stanovništva pokazao je da se za razliku od mnogih drugih jedinica lokalne samouprave broj stanovnika u Luki ne smanjuje. Načelnik općine Luka Darko Kralj ističe da je zadovoljan razvojem općine. Uz novo sagrađenu školu u kojoj bi se školarci uskoro trebali preseliti, najavljuje izgradnju nogostupa prema Žejincima. Da, mi smo i prošle godine, a pogotovo i ove ćemo dosta uložiti baš u prometnu infrastrukturu u centru mjesta, da što djeca sigurnije, mada vozi autobus, ali i odrasli, znači u nogostupe ćemo dosta uložiti i sad se baš spremamo krenuti, što malo vrijeme zatopli, idemo u gradnju nasipa, gradnja nogostupa prema Žejincima. Izgradnjom nogostupa uvelike bi se povećala sigurnost građana i djece koja njime pješače do škole, što je još jedno ulaganje u sigurnost stanovnika općine koja sve više stvara uvjete poželjne za život. I evo, spremamo se u gradnju stanova, koje normalno što je posljedica i dolaska investitora. Evo, u nekakvom roku, godinu, dvije, niknut će dvije velike hale sa 200 do 300 zaposlenih, novo zaposlenih, tako da vjerojatno nema straha za budućnost općine Luka i samim tim iz dio zagrebačkog županijskog prstena. Načelnik Darko Kralj se nada da će u budućnosti općina Luka postati prepoznatljiva i da će se više ljudi doseliti. Načelnica općine Marija Gorica Marica Jančić osvrnula se na prozivke društvenih mreža u vezi asfaltiranja Bregovite ulice. Pojasnila je kako su tekli radovi i što ih je kočilo u tom procesu. Načelnica općine Marija Gorica Marica Jančić pojasnila je proces izvođenja radova u Bregovitoj ulici i što je zapravo bilo primarno oko završetka radova. Ulica Bregovita, mi smo ju stvarno sam se doista, moram priznati, zalagala da tu cestu konačno i asfaltiramo i nije mi toliko bila još ta primarna cesta da je zasfaltiramo, još je koliko toliko taj asfalt bil donekle izgledao, nego nam je bilo primarno da proširimo to nesretno parkiralište, da osiguramo parkiralište za groblje u Svetom križu. I uspjeli smo, proširili smo cestu, još se evo sad, više nam vremenske prilike nisu dozvolile, ali sad čim se vrijeme stabilizira, još će malo to izvođač radova proširiti, dobit ćemo parkirna mjesta gore da se ipak možeš doći na groblje, na posljednje počivalište gore gdje to je, da možeš stat, ostaviti auto i otići na groblje kao čovjek. I to nam je bilo primarno. Načelnica je zahvalila županijskim cestama i najavila još jedan sloj asfalta. Nadalje je pojasnila što nije u ingerenciji općine utjecalo je na radove. No, međutim je spor taj jedan stup. Tu je spor HT. Mi smo mjesec i pol je to trajalo da bi HT došao uopće samo kabel maknuta kam ta 3 ili 4 stupa. No, međutim, tu su zločesti iskoristili. Neku informaciju, ne znam kojim je dao, nije to u ingerenciji općine Marija Gorica. Mi smo samo kljucali i pomagali i svaki dan slali mailove, dajte ljudi, maknite te stupove da se to konačno završi. Gledajte, možda nije trebalo asfaltirati, ali to neko govore oni koji su to radili. Ali mislim da nije toliko greška kad su asfalt imali, strojevi su bili tu. Načelnica je napomenula kako je bolje da je ulica asfaltirana budući da su strojevi već bili ovdje nego da su se selili i asfaltirali nešto drugo. S
Sutra se na području grada Zagreba, Zagrebačke i Krapinsko-Zagorske županije očekuje promjenjivo vrijeme oblačno sa sunčanim periodima. Tek u večernjim satima moguće su slabije padaline uz umjereni vjetar. Jutarnje temperature kretat će se oko nule, dok će najviša dnevna temperatura na području Zaprešića i Velike Gorice biti oko 14, Krapine oko 13, te Zagreba oko 12 stupnjeva Celzijusa. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnjih vijesti. Gledajte nas još večeras u Zapadnom dnevniku u 20 sati. Do tada, lijep pozdrav!